Dobra večer, dobrodošli u Newsflash Glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti izdvajamo. Američki predsjednik Barack Obama sinoć se u Bijeloj kući dva puta sastao s izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom i to na dan kad je Izrael objavio dodatnu gradnju u istočnom Jeruzalemu. Uoči sastanka predsjednika Obame i izraelskog premijera Netanjahua, koji je trebao biti usmjeren na izglađivanje diplomatskog prijepora oko gradnje židovskog naselja u istočnom Jeruzalemu, Izrael je objavio plan o daljnjoj gradnji na mjestu za koje se Palestinci nadaju da će u budućnosti biti njihov glavni grad. Američki dužnosnici priopćili su da je predsjednik Obama inicijalno razgovarao s izraelskim čelnikom 90 minuta, a nešto kasnije došlo je i do drugog 35-minutnog sastanka nakon što se premijer Netanjahu konzultirao sa svojim savjetnicima. Bijela kuća nije objavila nikakvu izjavu, niti je bilo dopušteno fotografiranje, što je neuobičajeno za ovakav sastanak. Ured izraelskog premijera priopćio je da je sastanak održan u dobroj atmosferi, te da će savjetnici obojice čelnika nastaviti razgovore danas. Administracija predsjednika Obame nedavno je osudila Izrael zbog objave plana o gradnji 1600 kuća za židove u istočnom Jeruzalemu, koji je okupiran u ratu 1967. godine. Izraelski čelnik izjavio je da Jeruzalem nije naselje doseljenika, već izraelski glavni grad. Benjamin Netanjahu jučer se sastao s kongresnim čelnicima na Capitol Hillu, gdje je atmosfera bila primjetno srdačnija. Nakon potpisivanja povijesnog zakona o reformi zdravstva, Bijela kuća danas se okreće ka ekonomiji, no to ne znači da je javna debata oko kontroverznog zakona okončana. Ministarstvo pravosuđa objavilo je da će, citiramo, energično braniti zakon nakon što je najmanje 14 saveznih država tužilo vladu oko njegove ustavnosti zbog navodnog ograničavanja prava saveznih država, time što se od svih građana traži da budu zdravstveno osigurani. Većina pravnih stručnjaka slaže se s Bijelom kućom, koja vjeruje da će tužbe na zakon o reformi zdravstva biti poražene u sudu. U novoj anketi dnevnika USA Today i istraživačke agencije Gallup, 49% ispitanika podržalo je novi zakon, a 40% mu se protivi. U međuvremenu, poput američke javnosti, i liječnici su podijeljeni. Dr. Lee Green, liječnik opće prakse u Michiganu, vjeruje da će šira dostupnost zdravstvene skrbi rezultirati manjim brojem bolesti građana u njihovoj poznijoj dobi. Više će građana redovno dolaziti na preglede, moći će se liječiti pravovremeno. Istodobno u Atlanti, doktorica Wendy Wright pregledava pacijenta koji ima operaciju mozga. Ona izražava bojazan da će se povećanje broja pacijenata odraziti na kvalitetu zdravstvene skrbi, jer će, smatra ona, vlada morati ograničiti troškove za visoko specijalizirane procedure. Ljudi će umirati. To su ljudi kojima ću svakog dana morati pogledati u oči i reći, žao mi je, ali nije mi dopušteno to učiniti za vaše dijete. Činjenica je da u zemlji postoji manjak liječnika opće prakse. U Massachusettsu, saveznoj državi gdje je uvedeno obvezno zdravstveno osiguranje, na pregled kod liječnika opće prakse čeka se 44 dana, najduže u zemlji. Međutim, novi savezni zakon potiče liječnike da se usmjere ka općoj praksi, dajući im bonuse i pomoć pri otplati studentskih kredita. Novi zakon o reformi zdravstva regulira i farmaceutsku industriju, a prve analize ukazuju da će zakon dugoročno koristiti ovom sektoru. U tržište će ući naime 32 milijuna ljudi i to je svakako dobra vijest za farmaceutske tvrtke. Međutim, te će kompanije sljedeće godine morati platiti 2 milijarde dolara pristojbi, a ta će svota porasti na 4 milijarde dolara do 2018. godine. Ipak, neke druge odredbe idu u prilog farmaceutskim kompanijama, zbog čega je došlo i do rasta vrijednosti njihovih dionica na burzama. Na kraju emisije upoznajmo vas s Franklinom Pageom, čovjekom koji je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda kao najbrži pisac tekst poruka na svijetu. Page pritom koristi najnoviju tehnologiju Swipe, koja omogućava da se riječi ispisuju pomicanjem prsta po virtualnoj tipkovnici. Ova tehnologija izumljena je prije 8 godina kako bi se pomoglo ljudima s tjelesnim nedostacima, poput ove 16-godišnjakinje iz Illinoisa, koja mjesečno napiše i do 4000 tekst poruka. Svjetski rekorder u brzom pisanju poruka, Franklin Page, zaposlen je upravo u Swipe-u i na taj je način jedinstvena živa reklama za svoju tvrtku. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Nadamo se da ćete nas ponovno gledati sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, doviđenja.